Dobro mi došli u Čarolaviju. Današnji izazov ljubaznosti pokazat ću vam kako ga ja radim. Uzmem jednu kuticu u kojoj sam nekad davno dobila neki poklon. U nju spremim papiriće, otpatke od kolaža i slično, na koje sam napisala vesele, pozitivne, zabavne, možda i smiješne riječi. E sad, treba izvući jednu riječ bez gledanja i onda o sebi reći neku pozitivnu rečenicu koju ćete iskoristiti ovu zadanu riječ. Ovo možete igrati sa svojim prijateljima i ukućanima, možete se čak i dopisivati na taj način, ali poanta je u ovome što vadimo. Dakle, riječ koju sam ja izvadila je uspjeh. Ok. Dakle, ovako se predstavljam. Moje ime je Anita i za mene je uspjeh u životu biti dobar čovjek i biti sretan. Eto, to je od mene. A sad jedan mali izazov za vas. Ako ćete htjeti u njemu sudjelovati, sudjelujte privatno ili javno. Izvući ću jednu riječ koja je izazov za vas. Ako se usudite, napišite mi u komentari rečenicu o sebi u kojoj ćete tu riječ iskoristiti pozitivno. Jer prekrasnu riječ ste dobili, vrlo, vrlo pozitivnu. Riječ je prijatelj. To je izazov za vas. Eto, sretno, vidimo se opet.